Koja je razlika između sljepoće i oštećenja vida? Kada se utvrdi da je pojedinac slijep, to znači da on ili ona ne mogu vidjeti, što može biti potpuni nedostatak vida ili identificiran u pravnim terminima koji su korisni za određivanje razine potrebe za državnom pomoći. Pravna sljepoća, u nekim zemljama kao što je SAD, odnosi se na viziju koja se može ispraviti do maksimalne oštrine vida 2.0, 2.0.0 ili niže. Međunarodna klasifikacija bolesti 10 određuje raspon sposobnosti vida u odnosu na oštećenje vida, od umjerenog do teškog do sljepoće, koje je najdublje. Biti slabovidni može značiti nekoliko stvari, najosnovnije je da, čak i uz medicinsku korekciju, Osoba ne može vidjeti dovoljno dobro da funkcionira bez neke dodatne pomoći. Unutar toga postoje različiti stupnjevi sljepoće i oštećenja vide je opći pojam koji definira stanje u cijelini. Od 2011. godine 284 milijuna ljudi pati od sljepoće i oštećenja vida. Neki su potpuno slijepi, što znači da ne mogu vidjeti nikakvu svjetlost, ili imaju VA koja je vrlo niska 1.0.2.0.0.3.60 metara, ili manje. Osobe koje su klasificirane kao osobe s umjerenom do teškom oštećenjem vida imaju slab vid i mogu vidjeti, premda nisu dovoljno dobre za izvođenje određenih stvari poput vožnje ili čitanja, čak i nakon korekcije. Niska razina vidljivosti varira od 20.60, 6.18 metara, ili niže, do malo bolje od 1.0, 3.60 metara. Uzroci sljepoće i oštećenja vida, osobito u odrasloj populaciji, uključuju diabetes, katarakte i refraktivne pogreške koje se ne korigiraju. Korektivni nedostaci vida, kao što su kratkovidost i astigmatizam, te refraktivne pogreške najviše doprinose slijepoći i oštećenjima vida u svijetu. Većina uzroka se može liječiti i može se spriječiti, uključujući nedostatak vitamina A, koji je odgovoran za mnoga slijepa djeca na svijetu. Nedostatak medicinske opreme i potrošnog materijala neki su očimbenika koji utječu na dostupnost liječenja kao što Svjetska zdravstvena organizacija izvješćuje u 2011. godini da 90 podijeljen slijepih osoba u svijetu živi u siromaštvu, iako se 60 podijeljen njih može učinkovito liječiti, a drugo se može učinkovito liječiti 20 podijeljenih je spriječeno život s oštećenjem vida donosi brojne izazove od kojih se većina čini jednostavnim ili ih obično uzimaju zdravo za gotovo oni koji nisu oštećeni vida uobičajeni svakodnevni zadaci kao što su kupovina namirnica vožnja, čitanje knjige ili šetnja zahtijevaju pomoć osobe psa vodiča ili uređaja većina aktivnosti može se postići drugačijim pristupom Primjerice, Brajleovo pismo omogućuje osobama s oštećenjem vida da čitaju i pišu pomoću točka stokoda koji se može dotaknuti. Specijalni kuhinski pribor, kao što su tajmeri s velikim brojevima i kodiranje bojama, omogućuju pripremu jela.